večernom odijelu, ovako nisam nikad još pio, ovo će biti prvi put danas, pijam svoju pjesmu Da si tu. I u pravu si, pjesma će biti baš prikladna za, možda i za otvaranje, možda za prvi ples, tako nešto. Vesna spoza haljini, osjećam zaista kao princeza, kao što se i vidi. To traženje vjenčanice, svi misle da mi je sad puno lakše obzirom da sam zaštitno lice sajma vjenčanja, ali mi je sad sve teže jer sam vidjela koliko ima izbora. Savjet mladenkama je da ono što im se sviđa, da se svakako se čuvaju u telefonu, jer ono što se njima sviđa, to će vjerojatno biti i željena haljina koju će ona nositi i najljepša vjenčanica koju će ikada obući. Vidim sebe da neću biti mladenka, ne maštam o tome, mislim nikad ne reci nikad, kako kažu na RTL-u nikad nije kasno u našem novom šou, ali mislim da, evo, ne vidim se za sad baš vjenčanici, da hodam pred oltar ako se to i dogodi, pa voljela bi manju svadbu. Mi smo došli na bol na Braču, imali smo dogovoren termin kod matičara i ja sam si kupila neku lanenu bijelu haljinu, imala sam bijele japanke, baš mi je bilo onak pasalo taj dan i ubrala sam si to jutro nekakvu veliku granu od bršljana, složila sam si krunu od bršljana i suprug mi je ubrao iz nečijeg vrta cvijeće i to je bilo to. Apsolutno, mladenka treba ostati svoja. Znači, ne treba težiti nečemu u čemu se ona ne osjeća dobro, zato što je to nekakav trend. Mislim da je najveći trend i koji ne izlazi iz trenda, osobnost. Ja moram iskreno reći, ja sam oženjen sretno. Ja moram reći da je moje vjenčanje sa mojom suprugom Maricom bilo najljepše iskustvo koje sam iskreno imao. Nije bilo ni stresa ni ničega, sve smo sami organizirali. Jednostavno smo stvarno uživali u tom. Pristajem na sve humanitarne evente iz razloga što mislim da je osobama koje imaju neki pristup medijima, ajmo to tako reći, pa gotovo pa dužnost da, dakle, prisustuju takvim događajima i eventima iz razloga što jednostavno ako možemo pomoć, zašto ne bi. Kako bi zabljesnula na svoj poseban dan, osim frizura i haljina i make-upa, mladenke bi trebale možda razmisliti i o savršenom osmijehu kao i o besprijekornoj koži lica koje mi možemo osigurati sa našim tretmanima. Baš sam zapravo puno puta sudjelovala na revijama humanitarnim što se tiče vjenčanica, pa sam ih puno probala nosila i u spotu sam nosila i neke kataloge snimila, nanosila sam ih, se mislim da ako se nekad budem je udala, da to neće biti u vjenčanici, znaš, vjerovatno u odijelu, bijelom, tako nešto. Ja mislim iskreno da nema nekakvog recepta ili nekakve formule. Ja mislim da jednostavno zapravo trebaju biti orijentirani jedno prema drugome, stvarno se veseliti radi sebe što su to napravili zbog sebe, ne zbog svadbe 300, 200, 500 ljudi, nego radi sebe. Tako da evo, mislim da je to poanta svega toga, zajedno će na kraju njih dvoje ići kroz život. Mi znamo svoj posao, znamo ga raditi i zaista ga radimo u potpunom povjerenju prema klijentima. I to je ono što klijentima može osigurati prije svega sigurnost, zatim taj manjak stres i potpuni angažman na kraju da budu zadovoljni njihovi gosti i oni sami i da provedu svoj dan baš onako kako su i željeli.